Danas smo u medijima vidjeli jednu najavu vlade koja nas kao socijaldemokrate, kao socijaldemokratsku partiju Hrvatske izuzetno zabrinjava, a to je najava da vlada odustaje od sveobuhvatnih izmjena zakona o radu. Međutim, unatoč tome što se odustaje od sveobuhvatnih izmjena zakona o radu, vlada najavljuje jednu diskriminaciju. Diskriminaciju radnika u Hrvatskoj prema tome jesu li ili nisu članovi sindikata. Da, mi u SDP-u želimo jače sindikalno udruživanje. Da, mi u SDP-u želimo jače sindikate. Da, mi u SDP-u želimo više radnika koji će biti članovi sindikata. Ali ne na način da se prava radnica i radnika u Hrvatskoj uvjetuju time je li neko član sindikata ili nije. Ako se na razini određenog poslodavca isplaćuje božićnica ili osiguravaju druga materijalna prava, onda ta materijalna prava moraju imati svi radnici. Ako ovo doista završi u konačnom prijedlogu zakona kojeg će vlada uputiti u Hrvatski sabor, borit ćemo se svim sredstvima protiv toga, pa i pred Ustavnim sudom, jer imamo praksu, imamo odluke Ustavnog suda koje su u sličnim usporedivim situacijama pokazale da je to diskriminacija, da to nije dopušteno i to je onda padalo. A neću uopće niti govoriti, ako se to dogodi, kolika će količina sudskih sporova i štete i za poslodavce, i za radnika, ali i za državu iz toga nastati. Zato upozoravam vladu, ne činite to. Ne pustite ministra, koji u ovom trenutku ima velikih problema sa kaznenim postupcima, da u ovim zadnjim danima koje broji kao ministar u vladi Republike Hrvatske, čini ovolku ogromnu štetu svima u Republici Hrvatske. Hvala, izvolite. Ma vlada kasni sa svima. Vlada kasni sa svima. I mi danas se koncentriramo na rekonstrukciju, ja ću se koncentrirati na nešto drugo. Prije godinu dana, Vili Beroš je ovdje, u ovoj zgradi, u susjednoj prostoriji, rekao da je reforma hrvatskog zdravstvenog sustava gotova, ali da čeka u ladici premijera. Od tada je prošlo godinu dana. Gdje je ta reforma? Je li u našem zdravstvenom sustavu sve u redu? Nije. Zdravstveni sustav ne funkcionira. Imali smo prošle godine nekoliko vatrogasnih mjera spuštanja novca u zdravstveni sustav jer su bolnicama obustavljene isporuke lijekova. Bolnicama su obustavljene isporuke lijekova, mi reformu zdravstvenog sustava nemamo. SDP je krajem prošle godine ponudio svoje polazne smjernice za reformu zdravstvenog sustava, govorili smo o njima, predstavili smo ih javnosti, ako niste u stanju napraviti nešto sami, posegnite za time kao što ste posegnuli u slučaju mjera za borbu protiv inflacije. Prije godinu dana je Vili Beroš izjavio da je reforma gotova i da stoji u ladici predsjednika Vlade Republike Hrvatske. Prije godinu dana. Gdje je ta reforma? Na što se ona odnosi? Jedino što smo od te reforme vidjeli je kako se ne osigurava dovoljno novca za zdravstveni sustav u proračunu, pa bolnice ostaju bez lijekova. I drugo što smo vidjeli je pokušaj da se dosadašnjim osnivačima, županijama i gradovima oduzmu osnivačka prava u zdravstvenim ustanovama, pa i onima koje dobro funkcioniraju, kako bi se stavila pod šapu država. To su jedine dvije stvari koje se tiču funkcioniranja zdravstva o kojima je Beroš govorio. A sve ovo ostalo, pa mi smo prije godinu dana uputili prijedlog za opoziv ministra Beroša zbog problema sa javnim nabavama. Prije godinu dana popisali smo, govorili smo o tome, u medijima se pisalo. Sabor je o tome proveo raspravu. Predsjednik vlade je stao iza Vilija Beroša. Prije godinu dana. Predsjednik vlade, Andrej Plenković, je na sebe preuzeo odgovornost za sva nedjela koja su se dogodila u resoru Vilija Beroša sa javnim nabavama i sa svime ostalima od trenutka kada je imao priliku ministra koji se dovodi u vezu sa brojnim aferama smijeniti. Nije. Sve loše što se dogodilo u resoru više nije odgovornost samo Beroša, nego Beroša i Plenkovića. I to mora biti potpuno jasno. Beroš mora otići, šteta koju je napravio zdravstvenom sustavu je ogromna i vrijeme da se to počne popravljati. Međutim, ako pogledamo šta se recimo dogodilo kad je otišao Horvat, a došao Paladina, nema nikakvih jamstava. Dapače. Sva jamstva su tu da onaj koji će doći od Beroša može biti samo gori. Što vam je sporno oko imovine novog ministra graditeljstva konkretno? Nisam govorio ništa o imovini. Govorim o tome kako Paladina radi svoj posao. 22. na
godišnicu, drugu godišnicu potresa, taj čovjek se hvali da evo imamo 30 zgrada u projektiranju na području grada Zagreba. 2 godine nakon potresa. Nakon što smo dobili novac iz fondova Europske unije da to pokrenemo, čovjek se hvali sa 30 zgrada u projektiranju. Što sad imamo? Jučer smo govorili o 17 lokacija na kojima se grade zamjenske kuće na Banovini. Godinu i 3 ili 4 mjeseca od 12. potresa. Uz sve ono loše što je bilo vezano uz poslijeratnu obnovu, a bilo je velikih problema, činjenica je da je u nekoliko godina na području Hrvatske izgrađeno 150 tisuća kuća. A mi tada nismo imali novce iz sredstava Europske unije. Što rade Paladina i ekipa? Tražio je mjesec dana. Tih mjesec dana je otprilike prošlo. Što su novi pomaci koje ćemo napraviti po pitanju obnove? Gdje su isplate ljudima koji su proveli samo obnovu, koji su prije više od pola godine predali svu dokumentaciju da su napravili radove, da su te radove sami podmirili? Gdje su isplate prema njima? Govori se da je novac osiguran, govori se da novca ima. Zašto ga građani koji su svoj posao na obnovi napravili sami ne dobijaju? To su sva pitanja koja bi trebalo postaviti Paladini i na koje bi on trebao dati odgovore. Ali ne može, zato što se mora baviti problemima sa svojom imovinom i objašnjavati na koji način je u jednu ruku bio direktor, u drugu ruku izvlačio novac iz firme. E to je ono što je sporno ako već govorimo o imovini. Ti si direktor, imaš povlaštene informacije o obveznicama i bada bim bada ba, evo te odjednom dvotrećinski vlasnik obveznica, izvlačiš tu imovinu iz firme. Pogledajte brojne kaznene postupke koji su se u Hrvatskoj vodili u zadnjih 20 godina, usporedite kada govorimo o gospodarskom kriminalitetu zbog čega i pronaćete brojne poveznice sa ovime što je Paladina radi. I to je samo pokazatelj kadroviranja gdje umjesto lošeg Horvata dolazi Paladina koji, a ne znam niti što reći, a da to ne bude uvredljivo ili da me morate cenzurirati. Pa onda Banožić. 2 hangara nije u stanju izgraditi. 2 hangara. Pa nisu u stanju provesti javnu nabavu za obnovu zgrade Sabora i Vlade. A i za to su sredstva osigurane. I šta? Za godinu dana ćemo opet morati tražiti produljenje roka iz Fonda solidarnosti. To je realnost u kojoj Hrvatska danas živi, a mi govorimo o rekonstrukciji, ne znamo, jer Plenković to još uvijek nije u stanju reći. Tko odlazi, tko dolazi, ali ono što je puno važnije. Što će ti novi ministri koji dolaze raditi? Koji su to novi programi kojima ćemo se baviti? Hoćemo li napokon krenuti raditi na drugom paketu mjera za borbu protiv inflacije? Druge zemlje ih već usvajaju i razmišljaju o trećem, a mi ne radimo na drugom. To je realnost u kojoj Hrvatska danas živi. Znači, uzmajem što ste rekli, za vas je jedino rješenje što ponavljate stalno novi izbori. Vaša inicijativa za raspuštanje Hrvatskog sabora, imate li potporu ostatka oporbe, koje je to sad? Imamo 2 inicijative za raspuštanje Sabora. Jedno je pokrenulo 7 klubova, drugo je pokrenuo 1 klub. Ti klubovi zajedno imaju oko 60 zastupnika, da sad ne ulazim u točan broj. Uvjeti da se ta rasprava provede biti će kroz nekoliko tjedana, razgovarat ćemo. Dopustite i nama taktičke poteze u određenom trenutku da procijenimo kada nam najviše odgovara da tu raspravu otvorimo, a onda zašto ne, pošto su 2 inicijative na stolu, zašto ne imati i 2 rasprave, ali ponovit ću. Kada budemo smatrali da je to korisno, kada budemo smatrali da je to potrebno. Uvjeti će se steći kroz 3 tjedna, nakon toga ćemo o tome moći i konkretnije razgovarati. Boris Šprem prije 10, mogu ponoviti zbog. Boris Šprem prije 10 godina, ono što je Boris Šprem napravio prije 10 godina, moj je stav i danas, i to je sve što ću o tome reći, ali isto tako bih volio čuti od predsjednika Sabora i predsjednika Vlade šta rade na komemoraciji Jasenovca koja bi se trebala dogoditi kroz 2 tjedna. To je nešto što je malo u drugom planu, a mislim da je za ovu zemlju barem onoliko važno koliko se prostora daje komemoraciji za Blajburg.